Cijenjeni gledatelji, srdačno vas pozdravljam iz studija Radio Televizije Herceg Bosne. Dobrodošli u Riječ na riječ. Povodom tjedna medijske pismenosti razgovaramo o temama koje objašnjavaju ponašanja, pa i ona neprimjerena u virtualnom svijetu. Kao društvo pozvani smo djelovati. Tribine te susrete na ove teme organizira moja gošća, profesorica Božena Panđa. Profesorice, dobro nam došli. Još bolje vas naša. Hvala lijepo na gostoprimstvu. I evo, drago mi je što ćemo upravo danas imati tu mogućnost razgovarati o temama, odnosno o temama kojima smo okruženi svaki dan, ali ih nažalost ne provlačimo često. U biti ne toliko dovoljno koliko bi možda trebali, a to je upravo ta medijska virtualna osviještenost. Medijska virtualna osviještenost koja konkretno se radi, evo naša tema današnja je o nasilju nad djevojkama, je li tako? Dakle, konkretno ćemo se osvrnuti na srednjoškolsku dob, pošto ste vi, evo, profesorica. I evo, zašto da ponovno nekako apsolviramo, zašto je ova tema zapravo aktualna i jako bitna? Pa evo, ja se temom nasilja među djevojkama bavim još, pa mogu reći, od svoje srednje škole, s čime sam nastavila i dalje na fakultetu, radeći među kampanjama zaštite žena protiv bilo kakve vrste nasilja, ne samo seksualnog, nego emocionalnog, fizičkog, psihičkog, znači u biti svi oblici nasilja. I moja skupina na koju sam se fokusirala u zadnje vrijeme, mogu reći zadnjih par godina, u biti su djevojke, to jest tinejdžerice koje se nalaze u srednjoj školi, koje su izložene vrstama nasilja, a da ni same nisu svjesne način na koji su izložene. A to jest virtualni svijet koji može ugroziti njihovo ponašanje i izazvati određena ponašanja među njima koja su neprimjerena. Pa ajmo reći, počevši od samih društvenih mreža, pritom kad mislimo o mediji, ne mislimo samo na televiziju i na radio. Mediji su u biti sve oko nas što čujemo. Mediji utječu na naše ponašanje, oblikuju naše ponašanje, a isto tako djevojke, adolescenti, tinejdžeri, najugroženija su skupina, zato što se nalaze u fazi pronalaska sebe, izgradnje identiteta i kao takvi skloni su priklanjati se raznim skupinama, te kao takvi bivaju često, pa ja bih rekla, kroz praksu, ko što sam vidjela, vrlo lako se do njih dopre, labilni su u razmišljenju, ne donose odluke promišljeno, na njih se lako utječe, te su kao takvi izloženi raznim manipulacijama. Da, od samih medija, pa onda vršnjaka. Da, evo, nažalost, taj virtualni svijet zapravo čini nam se u zadnje vrijeme da nosi dosta toga negativnoga nego što bi trebalo biti u smislu pozitivnoga. Tako je. Ovakvo zapravo ponašanje seže još u prošlost. Kako se manifestiralo tada i što možemo istaknuti? Je li, naravno, ovo se sa sadašnjim vremenom ne može usporediti, ali je bilo toga i u prošlosti. Naravno. Da. Pa evo, ako krenemo unazad, uzimamo Vladimira Nabokova i njegovu Lolitu. Uh-huh. Pogledat ćemo odmah tu kako je, znači, kroz samu knjigu se manifestiralo, znači da je normalno da jedan stariji čovjek ima, da kažem, odnose da opći sa jednom maloljetnom djevojčicom. Uh-huh. I onda se taj Lolita efekt protezao dalje kasnije kroz medije. Pritom su mediji naglašavali djevojkama, isticali što je poželjno u njihovom izgledu, što je privlačno, kako bi djevojka u biti trebala izgledati, naglašavajući taj neki kaukazijski izgled ljepote. Znači, to je prije, ajmo reći, išlo kroz film, kroz formu filma, knjige, no danas se proteglo na određene društvene mreže, pa evo pogledajmo Instagram, Facebook i sve ostalo. Ali evo, vraćam se na samu prošlost. Znači, Lolita efekt kreće još iz davnih vremena knjige i jednostavno svi ga uzimaju kao neku, kako da kažem, to bi rekla kao prekretnica u smislu izgleda djevojke. Što je normalno, kako da djevojka izgleda, kako da se ponaša u svijetu medija, općenito u svijetu, što je normalno da kažem pod navodnike i kako na taj način to sve dopire do njih. Pa evo, možda naše djevojke ne toliko, mi živimo još uvijek, mogu reći, u dosta tradicionalnim sredinama. No, nažalost, svjesna sam u svojim učionicama svaki dan da jednostavno vidite iz ponašanja
odjevanja, šminkanja, što je normalno u učionici, a što nije. Znači, vraćam mene i vas u gimnazijsko tako doba. Je, ajmo se vratiti, znači, na prošlost, izgled kada je profesor bio profesor učionici. Danas, hvala Bogu, trudimo se zadržati taj imidž. No imidž učenika koji je bio učenik bez dugih noktiju, trepavica, obojane kose, utegnutih, pokidanih hlača, uskih majica iznad pupka. Znači, mi prije, ako se vraćamo u prošlost, nismo toliko bili izloženi svim tim utjecajima. No kako se trend mijenja, vremena i svega, djevojke su nažalost izložene tomu i prihvaćaju sve ono što im se nametne kao normalno. Da. Pa normalno je, ako je pokidati hlače normalno, one to vrlo rado prihvaćaju i idu kao takve u školu. Nema, kako da kažem, granice ponašanja, granice odjevanja, ni u čemu. Da oni razlikuju. Pa danas sam došla u školu, to je institucija koju moram poštovati. Poštovati, da. Nema. Da, danas sam to nekako izgubila. Znači, jednostavno je to postalo isto. Ideš u crkvu, ideš u školu, ideš na trening, ideš na piće, ideš apsolutno isto. I to je među djevojkama postalo uobičajeno. Što ja pokušavam s svojim djevojkama razgovarati, pa rekao, jel vi volite izgledati isto trenutno u školi? Dolazite ovakve, da se ovako ponašate, oblačite. I kad idete s prijateljima na piće, gdje je onda razlika u vašem odjevanju, ponašanju? Pokušavam nekako na taj način doprijeti do njih, najčešće razgovorom. Da, najčešće razgovorom. Rekla bih da evo vi svoj nekakav profesionalni život na taj način i održavate, pokušavate. Mm-hmm. A koliko može roditelj? Zapravo roditelj bi trebao biti glavni u tome svemu. Iako je teško danas. Roditelj bi trebao biti ključna karika. Da. Znači, uzor roditelja mora biti uzor djetetu. Naša misija, ono ja mogu reći, učionici je potpuno bezazlena. Potpuno bezazlena ako dijete s druge strane nema pozitivan feedback od svog vlastitog roditelja, od majke. Da, roditelj zapravo šalje dijete u školu i vidi kako se obukao. I vidi. Gdje vidi. Naravno, imamo mi i slučajeva gdje su djeca zapostavljena, da ne kažem. Gdje imamo djece s jednim roditeljem bez roditelja i jednostavno tu nema nadzora. Centar za socijalnu skrb mora reagirati u određenim situacijama. Gdje mi prvo moramo reagirati i obavijestiti i centar i roditelje. I na to smo spremni uvijek. Ali roditelj je ta ključna karika. Naravno. Ja, to je ono što ja uvijek kažem. I na roditeljskim sastancima i tijekom razgovora u učionici i na nastavničkim vijećima, sjednicama. Uvijek naglasim to. Mi možemo raditi. Naša misija jest da mijenjamo kao profesora, profesorce, pedagoga, svijet na bolje. Da naša riječ, u emisiji smo Riječ na riječ, da naša riječ dopre do djece, da ih osvijesti, pogotovo te mlade djevojke, opasnosti u kojoj se nalaze, čemu su sve izložene, što ih sve može dovesti, da kažem, samo jednim krivim potezom kako mogu upasti u problem. Ali roditelj je glavni. I pogotovo ako roditelj kući kaže, ma pustiti to, danas je tako drukčije i drukčije, oblači se ti kako želiš, prilagodi se svojim vršnjacima. Tu činimo najveću, ja bih rekla, pogrešku. Najfatalniju pogrešku. Budi kao ostali. Šalje se, znači, jednostavno poruka, moto, budi kao ostali, ponašaj se kao ostali, nema veze, je li to dobro ili nije dobro, ali budi kao budi, sredina budi, koja je oko tebe. Je. Nažalost. Već drugu godinu za redom vi održavate tribine. Evo, zanima me kako ste to organizirali ove godine i kada sve to počinje. Pa evo, ove godine počinjamo u 4. mjesecu. Uh-huh. Kad je zapravo i tjedan, je li tako, odnosno dani medijske pismenosti? Kraj 4. mjeseca, uvijek je to nekako 4. mjesec između Uskrsa i Maloga Uskrsa. Znači, i kako da kažem, sve uglavnom počinje, kao inače, sve moje djelovanje počinje od škole. Da uvijek organiziram tribine među učenicima gdje oni imaju pravo reći svoje mišljenje. Ja započnem temu, uvedem temu prezentacijski, reknem o čemu bi trebali razmišljati i očekivam pritom, kako da kažem, diskutabilan razgovor, diskusiju normalnu od njih koju će oni voditi i dati svoje mišljenje. I kako oni razmišljaju na način kada vi započnete jedan diskurs? Slažu većinom, se oni većinom, sa većinom je tu šutnja.
Većinom na početku bude šutnja, pa onda nekako pokušate isprovocirati taj razgovor od njih, pa ustanete možda nekoga od njih, pa kažete pa evo, ti smatraš ovo danas kako se obukla i to sve, je li po tebi to normalno? Pa ona će reći je, ako je normalno. Pa onda nađete nekoga drugog, pa reko, šta misliš, nađe tvoj ravnatelj, kako bi reagirao na tvoje hlače? Pa onda se oni malo zamisle tako nešto. Kako bi reagirao na tvoje duge nokte, reko? Pa sada te izvedem, na primjer, pred ploču da pišeš, uzmeš kredu, kako bi ti izvela to sa svojim noktićima, kako bi pisala po ploči. I onda ne na način da ih se posrami, nego da oni sami dođu do zaključka je li u školi kao odgojno-obrazovnoj instituciji određeno ponašanje primjereno ili nije. Da. I što oni sami kod svog ponašanja mogu mijenjati. Pogotovo djevojke. Dječaci su tu uvijek nekako oni drže isti nivo. Što više, oni će čak reagirati provokativno na ponašanje, odjevanje djevojaka, odnosno djevojčica. Da, i upravo ovakvo ponašanje, točnije izgled, kako ste i rekli, uvjetuje nasilje preko društvenih mreža, preko, odnosno u virtualnom svijetu, kako smo evo i naglasili da je naša tema. Kako evo to spriječiti? Naravno, cyberbullying je nešto što nikada neće, da kažem, izaći iz mode, što je uvijek aktualno. I djevojka ako je prekomjerne težine, ima određenih problema, djevojčica, naravno, djeca su u fazi puberteta, znamo i sami kao pedagozi da se razvijaju, pritom tijelo žene se oblikuje, žene dobivaju obline, no međutim, prateći stereotipe idealnih, znači, izgleda žene, onda se djevojkama tu nameće pitanje, stavlja ih se, kako da kažem, po taj oklop, debela si, s tobom nešto nije u redu, nameću im se kroz Instagram, pogotovo te raznorazne forme idealnih izgleda tijela, grudi, bokovi, struk, kako bi ona trebala izgledati, pa onda s druge strane dobiva negativan feedback od svojih suvršnjakinja, s onima s kojima dijeli istu klupu, pa pogledajte kakva ti je kosa, promijeni kosu, pa pogledaj kakve ste trapelce. To je sve nešto s čime se susrećemo svaki dan. Ja bih rekla, nažalost, svaki dan se susrećemo s time. Mislimo da nije, da živimo u normalnom, modernom vremenu. Kao to je sve normalno. Da, ali se zapravo ne ponašamo tako. Ne. Da bismo bili dosljedni, trebali bismo se i ponašati onako kako i gledamo. Jel? Tako je. Tako da bojim se da smo tu nekako zalutali. Kao da smo odjednom uplivali u ne znam, vodu, a ne znamo baš dobro plivati, jel tako? E, upravo to. Da. Mi pokušavamo pratiti zapadni svijet, znači ići prema Europi, ponašati se europski, biti europski građani, ali kako, na koji način? Ja moram reći, mi smo Balkanci, u nama uvijek ostaje to nešto balkansko. I kad mi pokušamo emitirati Europu, ako to ne ide na pravi smjer, onda trebamo odustati od toga. Ja kažem svojim učenicima uvijek, učenicama, ono što nametne svijet van, izvanka, modernizam, sam taj suvremeni, kako da kažem, utjecaj, ne znači nužno da je dobro, da se hvatate na to. Ako gledate fitness stranice na internetu, to što vama netko nudi Herbalife, smršaj toliko i toliko, zašto se moraš hvatati na to? Zašto se ne baviš sportom? Zašto si izabrala, evo da kažem, Herbalife, prihvatila određene napitke na koje ćeš potrošiti određene novce? Zašto ulaziš na određene stranice i oblikuješ tako svoj imidž? Radi na sebi, je li tako? Zašto oblikuješ svoj imidž prema onome kako ti sugerira Instagram? Zato što ti je Instagram danas ponudio, danas je to top, to je danas moderno, obuci to i to, kupi te i te tenisce, moderno je imati torbu Michael Kors, kup nju, uzmi nju, nema veze, hoćeš uvesti roditelje u trošak, ali pod mus ima je. E, to je to što se jednostavno nudi, što djeca, jednostavno djevojčice, ne mogu shvaćati da su postale kopije jedna drugih. I do čega dolazi, evo pričala smo o nasilju, do čega dolazi najveći ključni problem, ako naiđete na djevojku koja ima izgrađen svoj ja, koja ima svoj imidž, onda ona treba na određen način biti izopćena
E onda se na nju vrši pritisak zato što je drugčija. Ako se djevojka oblači rokerski i sluša takvu glazbu, ne upada u narodnjački stil ponašanja djevojaka i svega toga, što je kod nas jako popularno. Mi moramo priznati da je nama dosta došlo utjecaja s turbo folk glazbe, gdje djevojke rado prate Jelenu Karleušu i prihvaćaju ono što Karleuša servira kao normalno. To je na našim prostorima aktualno. Da, i onda dobro, naiđete na djevojku koja sluša heavy metal, neki strani band. Ona je odmah drugčija. Nju treba automatski izopćiti. I kao takva, ona je već izložena nasilju. Nasilje ne počinje riječju. Ne počinje dodirom. Nasilje počinje s samim pogledom. Već na taj način smo isprovocirali u nekome određene emocije bez da smo mu išta rekli, da smo se na bilo kakav način obratili. Da, pa često mi kada govorimo o nasilju mislimo da je doista to samo fizičko nasilje, ali u smislu u današnjem vremenu, u modernom svijetu je baš upravo ovaj ovdje problem gdje mi svakodnevno zapravo evo i koristimo društvene mreže i pogotovo mladi koji su evo i naivni i mislim da je to sve dio odrastanja, iako evo treba biti dosta pametan i oprezan, jel tako? Tako je, recite tako mi kako bude na vašim tribinama, budu posjećene vjerojatno, evo, koja do publike je zapravo najčešća? Učenici, ja to uglavnom za učenike baziram, ja bih rekla na neki način čak ih prisilim da dođu iz svojih učionica, da budu prisutni na tribinama, da sudjeluju i da su jednostavno tu. Tribine su uvijek otvorene za svakoga i za onoga tko je u školi i tko je van škole. Nije nikome zabranjeno doći. Yeah. I naravno, pogotovo kad tu imam pomoć svojih stručnih suradnika, to su prvenstveno psiholog i pedagog, tek onda mogu reći da to bude upotpunjeno i onda se uključe i druge kolege sa određenim svojim temama, ali znači isključivo učenici. Ja uvijek rado pozivam učenike jer smatram da su oni najugroženija skupina u društvu, pogotovo danas u svijetu u kojem se nalazimo. Evo, i sami ste pedagog, kako sam čitala iz vaše biografije, znači znate o čemu pričam i o čemu govorim. Na malu djecu u osnovnoj školi njihovo ponašanje već da se mijenjati. Dok mi u srednjoj školi dobijemo već, kako da kažem, izgrađene osobnosti i do njih je jako teško doprijeti. Morate, znači, usmjeriti. Profesor ih treba usmjeriti. Treba ih usmjeriti na fakultet. Treba ih usmjeriti prema znanju. Ne. Mi više nismo u fazi usmjeravanja, ja bih rekla danas. Mi smo danas u fazi da jednostavno moramo nametnuti i reći to je tako i tako, ne gledaj svijet ružičastim naočalama, otvori oči i pogledaj što se oko tebe događa. To je nažalost tako. Da, to je ta stvarnost. Oprosti što sam ovako brutalno iskrena. Apsolutno, ali je to sve u redu i zapravo to i trebamo. Da. Ovo razmišljanje smo i tražili. Vjerujem da kroz svoje tribine govorite naravno o istinskim, odnosno istinitim primjerima. Evo, možete neke od primjera navesti i našim gledateljima zapravo što se to događa kad se provodi nasilje nad djevojkama. U kom smislu mislite kao istinski? Evo primjer, jedan od primjera, dakle, kako se provodilo jedno nasilje na određenoj osobi. To je jako jednostavno. Mm-hmm. Znači, uzmete osobu za koju znate iz škole, primjer, učionica. Mm-hmm. Znate kada je osoba došla, kako je se upisala, koja je obiteljska situacija te same osobe. Znači, što utječe na ponašanje maloljetnice, tinejdžerce. Utječe prije svega, dobro, njena vlastita ličnost, persona, ono što ona je, ali utjecaj izvanka. I djevojka koja je došla iz drugčije neke obiteljske situacije gdje nema mogućnosti oblačiti se i biti kao druga, biva pritom izopćena. Ja navedem prije svega to. I onda promatram tu djevojku u učionici, na određen način promatram njeno ponašanje, vidim da je sama u zadnjoj klupi. To nije uopće rijedak slučaj, to se događa, sjedi sama u klupi, pognute glave, trese nogom. I onda svoje učenike pokušam dovesti, odnosno vratiti u situaciju te djevojke. Zamislite da ste vi na njenom mjestu, da ste iz situacije iz koje dolazi ona. Da nemate jednake mogućnosti kao ona.
ni odijevanja, ni knjiga, ni kave možda. To djeluje danas kao, koje dijete danas nema za kavu? Pa kojem djetetu danas neće majka dozvoliti da se obuče kako želi, da ima na sebi ono što želi? Imamo, nažalost, takvih slučajeva. I kao takva djeca u učionci automatski su izvrgnuta, izopćena. I već na taj način počinje nasilje u samoj učionici. U samoj učionici, u samoj, a onda učionici. Se bojim pomisliti kako je na društvenim mrežama, jel? Tako je. Da. Tako je, kako znači mladi reagiraju prema toj... Jeste li pokušali riješiti problem, recimo, evo, vjerojatno jeste, koji se pojavio kao cyberbullying? Dakle, kako ste? Pa jesam, zato što sam upravo dobila, ajmo reći, danas lako dođete do informacija. Mm-hmm. Kao profesor uključena sam u sve te društvene mreže i nailazim, znači, na jednu konverzaciju između učenika gdje jedan učenik moju jednu učenicu naziva depresivkom i manijakom. Depresivkom zašto? Zato što izgleda drugčije. Manijakom, djevojku nazivati manijakom, zato što ima svoj određeni stil odijevanja. I prešutim na tu konverzaciju, uopće ne reagiram. Vidjela sam konverzaciju na društvenoj mreži, odnosno preko treće osobe sam saznala. I dolazim u učioncu i ono započinjem jednostavno, znači, razgovor bez da ikoga prozivam. Niti to učenika, niti tu učenicu. Nego dajem jednostavno konkretne primjere iz života i dajući jednostavno primjere kako neko reagira negdje, pokušavam nabesti tog učenika da se on sam pronađe. Da. Pratim reakciju učionci, da. Reakciju njega i nje. I znate šta se događa u određenom momentu? On se sam ustaje. Sam se ustaje i kaže, ja sam njoj rekao. To je to. Mm-hmm. Vi ste sad rekli određene stvari, niste me imenovali, mm-hmm. Ja se ispričavam. I sad se pitam, je li ta isprika uistinu bila od srca, je li on to učinio možda znajući zato što sam ja saznala na određen način za to, ili će njegov primjer toga što je se on ustao ipak pokajao, da kažem, na određen način za svoj čin, pokazati nekom drugom da to ne treba činiti i u biti što je ispravno, kako se ispravno ponašati prema svojim suvršnjacima. Da, evo, to je dijelom i nastavnog procesa, ali naravno, kako kažem, vaš profesionalni put tako koji je, ste evo izabrali, put. A i ujedno ovaj, želite. Vjerujem da na vašim tribinama zapravo stalno govorite o prednosti evo, virtualnog svijeta i naravno o nedostacima gdje trebamo raditi i zašto pričamo o ovoj temi, odnosno razgovaramo večeras, je upravo kao jedan poziv da se mladi osvijeste što pravilnije tako koristiti je. Na kraju ove društvene mreže. Pa nek to bude zabava, ali neka bude zdrava zabava, ne jedna ružna zabava koja evo, zapravo nekome može zagorčati život do kraja, je li tako? Tako da evo, nadam se da smo donekle objasnili ono što vi zapravo radite i što je bit vašeg posla, vaših tribina, a ujedno pozivamo sve one koji su vama blizu i koji vas prate i na način da žele saznati malo više o ovim temama i osvijestiti se, pozivamo ih sve da dođu. Naravno. Da. Ja nikad ne bježim od medija. Ja uvijek kažem, medije morate pratiti. Da. Bilo televizija, bio radio, morate biti uključeni na sve način. Društvene mreže, vi odaberite koje društvene mreže su za vas. Uh-huh. Je li TikTok primjeren vama? Što vi možete naučiti na TikToku? Što možete naučiti na Instagramu? Je li vam Instagram isključivo služi za objavljivanje slika, za praćenje određenih stvari? Je li želite sebe eksponirati tako na određen način? Prikazati svoje djelovanje kroz sam Facebook, što želite, kako želite. Znači, ja tražim od njih odgovor što oni žele kroz medije postići, naučiti. Je li to njima samo zabava? Je li ubijanje slobodnog vremena? Ali problem je upravo to što mediji, a ja bih rekla mediji kao društvene mreže, nesvjesno šalju implicitno te određene poruke koje se kao čini da ih mi ne doživljavamo, ali ih nažalost mnogo doživljavamo svaki dan. Evo, dajem vam primjer, Ljubice, uzmite ženu koja se bavi sa fitnessom i nudi vama određen program i svaki dan da vam izbaci 10 puta savršen oblik ženskog tijela, pa pratite to jedno mjesec dana, pa nemojte misliti da implicitno neće
utjecati na vas i na vaše nesvjesno ponašanje. Da ćete vi stati pred ogledalom pa razmišljati, pa dobro, ipak bi ja trebala možda početi se baviti nekim treningom, trebala bi raditi trening za to i to, ne izgledam dovoljno dobro. Da, apsolutno. To su i loše, ujedno i dobre strane. Znamo koje su dobre, tako. A evo poznajemo i osvještavamo koje su loše strane. Tako da evo nadam se da ćemo pomalo osluhnuti, odnosno čuti što naši mladi zapravo žele, a ujedno ih i usmjeriti u taj jedan vrlo pozitivan proces koji se može dogoditi. Ja se nadam, iskreno, stvarno. To mi je životna želja. Drago mi je što ste evo izabrali ovu temu i što govorite javno o njoj. I zapravo pozvani smo svi, a posebno evo u ovaj dan kada mediji obilježavaju svoje dane, je li? Tako je. I kada se nekako osvještavamo o tim negativnim stranama, što zapravo mediji mogu izazvati kao negativno. Tako je. Znači, trebamo raditi kao društvo. Jednostavno da. To. Da. Sam pojedinac, kažu, ne, evo ja bih rekla, može pojedinac, može mnogo. Bitno je započeti. Ali treba podrška. Da, da. Ali jedan taj pojedinac možda će potaknuti nekog drugog, da. Taj drugi potaknut će nekoga i to već nemate samog pojedinca, nego cijelu grupu da. Koja će možda utjecati na društvo. A ono što je cilj nas, profesora, pedagoga, jest da mijenjamo društvo na bolje. Prvo samim svojim primjerom, pa onda primjerom učionici. Da, to je naša zadaća i evo, mnogi je brane, neki nisu, ali evo, nije bitno. Neki nisu, danas kažu da je naša uloga bezvrijeđena, da mi ne možemo mijenjati, pogotovo da ne možemo na djevojke utjecati. Mm-hmm. Kako možemo, ne? Da. Kako ne? Ja učionici svojim ponašanjem i izgledom trebam biti primjer tako svojoj je. Učenici kako danas sutra da se oblikuje, da bude dama, a ne ono što je Instagram nametnuo da je normalno slijediti Karleušu i svijet narodnjačkih klubova. Oprostite što sam tako gruba, ali nažalost tako je. Da, evo, ostavljamo svima na kraju na osobnu prosudbu, tako evo i ovo. A ja do kraja našeg razgovora moram spomenuti našu nakladničku kuću Alfa, koja nam je danas nudi tri knjige, točnije tri naslova, koja će, vjerujem, biti zanimljiva našim gledateljima, a i našim možda učenicima. Prva je Ratni dnevnik iz nevremena Kemala Mujčića Artnama. Dakle, jedan ratni dnevnik, dakle, koji je zapisivan od kraja 1991. do sredine 1992. godine. Drugi prijedlog nam je Dragoša Ravanja i njegove usporedbe. I treći primjer evo, je vezan za baš pedagogiju, kako djeca pomažu roditeljima da odrastu. Tako da evo jedna knjiga koja je zapravo možda i vrlo poželjna u odnosu između roditelja i učenika. Evo, nećemo baš reći da mladi mijenjaju svijet, mladi utječu na sve, pa tako evo je. Tako isto, dakle, jako bitan odnos između roditelja i djeteta o kojem smo evo stalno govorili zapravo i evo naveli. Božena, nadam se da smo ovo jako lijepo objasnili, da smo evo dobro doprijeli do naših gledatelja, točnije što smo evo razgovarali o ovoj temi koja je uvijek nekako aktualna, posebno u ovaj dane. Ja vam zahvaljujem na svim potrebnim informacijama i evo želim vam svako dobro u budućem radu. Hvala vama Ljubica, hvala svim studiju i režiji, te potičem na ovaj način slušatelje radio televizije Herceg Bosne, gledatelje, da se svojim djelovanjem priključe u mijenjanju svijeta na bolje i zaustavljanju nasilja. I pogotovo na oblikovanje ponašanja mladih djevojaka, ako primijete da nešto ide pogrešnim smjerom, da svakako zaustave to i da djeluju. Da djeluju, jer da. Upravo ono što smo rekli, jedan pojedinac može učiniti mnogo i može sigurno potaknuti druge na djelovanje. Neka tako i bude. Hvala. U nastavku pogledajte nove jezične savjete. Nazočan, prisutan. Upotreba riječi nazočan i prisutan ovisna je o našem osobnom izboru. Obje su riječi pravilne. Isto tako možemo birati između prisutnosti i nazočnosti, no ako imamo prisutnost i prisustvo, valja nam izabrati prisutnost, jer prisustvo ne pripada hrvatskom jezičnom tvorbenom sustavu. Nazočan i nazočnost pripadaju starim, valjanim riječima čija je upotreba zamrla tijekom 20. stoljeća.
prema tomu ne pripadaju novohrvatskom jeziku. Glagol nazočiti stari je hrvatski glagol. Nazočio je sastanku. Ni u ovome glagolu nema zaprike za upotrebu. Govornici često upotrebljavaju prisustvovati. Ova riječ je običnija za srpski jezik. U hrvatskom jeziku pravilnije je reći biti prisutan, biti nazočan. Ostanite i dalje uz naš program. Vidimo se idući utorak. Svako dobro.